Ako koristite kreme, serume i njegujete vašu kožu, a vaša koža ipak izgleda beživotno, bez sjaja i suha, možda nije razlog u kremi. Koža je organ koja reagira na sve ono što smo unijeli u naše tijelo. I upravo će se loša prehrana vidjeti na našoj koži. Ako niste primijetili, ja sam Slavonka. I u našoj kuhinji je tradicionalno kuhati na svinjskoj masti. I upravo ta tradicionalna naša kuhinja je nešto čemu trebamo težiti. A razlog jeste to što je svinjska mast stabilna. Ona se ne mijenja na visokoj temperaturi i uvijek je postojana. Jer sve druge masnoće koje mi koristimo svakodnevno u kuhinji i koje su, nažalost, često bile preporučane, svojim zagrijavanjem 2-3 puta i više mijenjaju svoj sastav, postaju transmasne kiseline koje zapravo truju naše tijelo. Transmasne kiseline u našem tijelu izazivaju kronične upalne procese, a kronični upalni procesi se događaju u tom slučaju u našoj koži. Slabija je prokrvljenost, nemamo više dovoljno elastičnog tkiva, gubi se vezivno tkivo i bez obzira na to kakvu mi kremu koristili, naša koža postaje sve tanja i sve slabija. Zato često kažem, nije problem niti što jedemo, nego je problem kako to jelo pripremimo, kakve ćemo masnoće koristiti, u kolikoj mjeri ćemo ih koristiti. Naravno da nećemo staviti veliku količinu masnoće, ali upravo naša tradicionalna kuhinja sa stabilnim masnoćama će smanjiti ove kronične upalne procese u tijelu. Druga skupina masnoća jesu hladno prešane masnoće, kao što su maslinovo ulje ili sada imate i hladno prešano suncokretovo ulje. I one su stabilne, one u sebi imaju visoku dozu polifenola i masnih kiselina, ali se koriste hladne i preporučuju se za korištenje pri pravljenju salate. Posebnu ulogu u njezi kože imaju omega masne kiseline. I sigurno ste čuli za omega-3 masne kiseline, ali isto tako i za omega-6 masne kiseline i za neke još druge brojke. Važne su nam omega-3 masne kiseline koje djeluju protuupalno i vrlo su važne za zdravlje kože. Nalazimo ih u masnoj ribi, lanenim sjemenkama i orasima. S druge strane, omega-6 masne kiseline imaju veliku ulogu u našem tijelu. One djeluju upalno i brane nas od vanjskih napada. Ali ako ih ima previše, a unosimo ih u rafiniranoj hrani i rafiniranim masnoćama koje koristimo svakodnevno, tada se stvara pogrešan omjer između omega-6 i omega-3 masnih kiselina. Najbolje je kada je omjer između omega-6 i omega-3 masnih kiselina 3:1. Tada će naše tijelo biti stabilno i koža će biti lijepa. Ako se taj omjer poremeti, ako je jako visoki omjer između omega-6 i omega-3 masnih kiselina 15 ili 20:1, naše tijelo je u stalnom kroničnom upalnom procesu i onda se to vidi i na našoj koži. Koža nam jako brzo pokaže kako se hranimo. Kreme pomažu, ali lijepa koža ne počinje u kupaonici. Ona počinje na tanjuru.